Ekipice, evo danas ćemo napraviti jedan kratki video vezano za ringtonove za iPhone. Dosta ovak kad idem po tramvajima, busevima i ovak kad razgovaram s ljudima čujem da jednostavno ne znaju napraviti rington za iPhone. To je smisleno kao da ne mogu imati ništa drugo osim onog što je jednostavno unutra po defaultu, ali to nije točno, znači vrlo jednostavno napraviti rington od bilo koje pjesme. Evo ja ću vam pokazati kako je to vrlo jednostavno za napraviti. Znači, otvorite iTunes, nađete pjesmu koju hoćete, ja sam odabrao ovu. Odete na Get Info, Options i ovdje imate opciju Start i Stop Time, odaberete koji dio pjesme želite za ringtone. Mislim da je maksimalno 30 sekundi, ali nisam točno siguran. Stisnite lijepo OK i sad vam je on u biti odredio dio pjesme koji će svirat. Da, znači to je taj dio. I jednostavno odaberete Create AAC version, napravlja se ta verzija, vi jednostavno nađete tu, dobro ja ću i tu prebaciti. I sad jednostavno kako napraviti, promijenimo u biti format ovog fajla iz M4A u M4R kao ringtone, pita nas da li hoćemo zadržati, onda beremo ne, da hoćemo, znači, to jest, da, želimo zadržati M4R, a ne ovaj stari. Dobro, sad što treba napraviti, trebamo ovaj maknut i ovaj jednostavno vratimo na normalno i jednostavno trebamo importati ovaj ringtone u iTunes. Sad odemo tu po Tones i vidimo ovdje We Are Apple i jednostavno imamo ringtone koji naravno možemo jednostavno sinkat na iPhone i koristiti kao jednostavno glazbu poziva. Evo kao što vidite nije uopće problem, samo nisam siguran koje je ograničenje na vrijeme, to još pogledajte sami da ne stavite previše, a ne može. Eto, to bi biti bilo to. Ako imate kakve pitanja ili ako vam nešto zapne, slobodno se javite pa ćemo vidjeti u čem bi mogao biti problem. Ali ne bi vam trebalo biti problema ako znači slijedite te upute. I eto, to je bilo to. Pozdrav ekipa!